Poštovane gledateljice i gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Kava s načelnikom. Miris svježe kave i razgovor bez žurbe o mjestu koje ima dušu. Danas smo u posjetu Novoj Rači, sjedištu Euforija radija, prvog komercijalnog internetskog radija u našoj županiji i portala koji ponosno brani vrijednosti vjere, obitelji i domovine. Upravo ovdje, gdje te vrijednosti žive u svakom domu, sjedamo za stol s čovjekom koji ovu općinu vodi srcem i jasnom vizijom. Udobno se smjestite i popijte ovu kavu s nama. Ovo je Nova Rača, dom Euforije, a ovo je Kava s načelnikom. Načelniče, hvala vam na gostoprimstvu, možemo početi. Pa evo, Nova Rača, najpoznatije je sad u današnje vrijeme, odnosno u novijoj povijesti, po Marijanskom svetištu Bjelovarsko-križevačke biskupije. Tu nam dolaze hodočasnici, dosta se okupi ljudi, na tim hodočasnicima i policija, udruge branitelja, kulturno-umjetnička društva i vatrogasci, tako da ima zbilja dosta hodočašća u Novoj Rači. Naravno poznato i po proslavi blagdana Velike Gospe. A iz starije povijesti je Nova Rača, znamo šta je bila poznata po tvornici opruga zvanoj Fenor. Bila je jedina, kako se kaže, u onoj Jugoslaviji koja je to radila opruge, kako se kaže, od ove kemijske, što se opruga unutra, pa do opruga za lokomotive, vlakove, za neka starinske televizore, kako se kaže, od sitnih opruga pa do teških opruga. Nadalje, nažalost, otišla je u stečaj, naravno i tvornica je zatvorena, općina je to otkupila i tu nam je nova zona. Tamo imamo dva poduzetnika koja rade. Najnovije okupio firma iz Čazme Jandrić koja je u proizvodnji namještaja. On je baš za stalno kupio 2 hale. Ferodus je u najmu, hale uređuje i nadamo se da ta još ima prostora, bit će i građevinskog zemljišta, tamo isplanterirat će se i bit će Rača u neku malu tu poduzetničku zonu. I u novijoj povijesti Rača je poznata po prvom radiju, u Novoj Rači, radio Euforiji i portalu. Slušani smo, kako se kaže, diljem Hrvatske, čak i preko internet radio i van granica Hrvatske. Ukratko malo po čemu je Rača poznata. Naravno, još kasnije kad se bila ona poznata po stočarskim sajmovima i tako svako mjesečni sajmovi bili, to je bilo dogona stoke, tako da je to bilo jako poznata i kraj i po stočarstvu, po simentalcu, govedima i tako dalje. I konjima i sve, nažalost, sve to polako stagnira. Kad sam spomenuo konje, drži tu tradiciju, imamo blagoslov konja na Jurjevo. Također odazove se ne samo iz naše općine, već čak iz drugih općina, čak iz susjednih županije, Sisačko-moslavačke, čak iz Koprivničke županije, dosta je to posjećeno. Naravno, poznati smo i po mototrkama. Znači, to sadržavaju mototrke za prvenstvo Hrvatske, gdje ima dosta motorista. Prošle godine je bilo oko 110-120 motorista, bilo je svih kategorija. I eto, znači po sportskom i po kulturnom udrugu imamo, i ove godine će isto biti smotra folklora županijska ovdje u Novoj Rači u 4. mjesecu. Tako da je Rača zbilja dosta poznata. Znači, ja moram spomenuti nogometni klub, sadašnji je Trnski, neka se zvao Fenor, čak je u 3. ligi igrao u onoj bivšoj državi. Fenor je bio jako dobar nogometni klub. Pa rekli smo malo svoje povijesti i sadašnjosti.
Imamo isto za Božić advent, održavamo ga već jedno 4-5 godina, svake subote. Tu nam sudjeluje naš veličasni molitvom i svake subote u adventu. Kud nam izvodi pjesme, evo i ove godine se i škola uključila, mala djeca su pjevala božićne pjesme. Onda, evo što je sama zadnja subota u adventu, održavamo traktorske božićne jelke, gdje se okupi, u prošle godine bilo, pa mogu reći čak blizu 100 traktora i dosta, evo vidjeli smo, ima posjećenosti publike koji su željni vidjeti kako su se, evo većinom mladi koji su na poljoprivredi potrudili da okite svoje traktore. Kako se kaže, nekad su ljudi stavljali na počinak konje, sad znači Božiće i ovo gotovi faktički radovi stavljaju traktore na počinak, znači faktički zaključuju svoju ratarsku godinu. Evo, naša baka Branka, ona sama zovemo baka Branka, ona je voditeljica kulturno-umjetničke udruge Ivan Vitez Trnski. Oni su faktički nosioci svih događanja u Novoj Rači. Također lovačke udruge, evo uvijek nam se priključe za Veliku Gospu gdje kuvaju svoj lovački paprikaš i dijele svim hodočasnicima koji su na misi za Veliku Gospu besplatno. Vatrogasci također isto se uključuju u naša kulturna događanja i mogu reći da su jako aktivni u, kako se kaže, u tim događanjima, a naravno da su i aktivni u intervencijama od požara, od tehničkih intervencija. Sad neki dan je isto bila tehnička intervencija, auto jedan sletio van, čovjek nije mogao van iz auta, znači uspješno odrade svoje zadatke. Evo dobili smo konačno klub Nova Rača, dobio odobrenje za spuštanje, odnosno izletanje na pisti. Ono je nekada što je bila poljoprivredna pista, dok je bil kombinat nekada veliki, su avionima prskali, bacali gnojivo po usjevima i tako. Evo sad će služiti u rekreaciji, odnosno u sportska zanimanja. Tako evo, naša ribolovna društva aktivna su također, mislim, mogu reći, sva naše udruge su aktivne, naravno. I branitelji. Branitelji pogotovo. Evo, oni svake godine organiziraju i izlete, znači na obilazak događanja, odnosno povijesne datume, gdje se šta dogodilo. Evo, ove godine će se ići malo u Zadarsko zaleđe, obići, kaže, bili jesu, svi smo bi bili na ratištu, mi znamo tamo gdje smo mi bili, ali voljeli bi znati i kako se tamo događalo na onom drugom terenu na obrani Republike Hrvatske. Evo, mi isto smo u Fenoru i ono što smo primijetili, ljudi vas jako hvale, pogotovo umirovljenici, njihova udruga. Pa evo, postavit ću vam pitanje, koja je tajna vašeg uspjeha? Vi ste dugogodišnji načelnik i ljudi vas ovdje vole, evo možete nešto za naše slušatelje koje vas ne poznaju, nešto konkretnije reći. Pa gledajte, nema tu nekakve tajne, nešto da je. Pa ajde da budem iskren, nekad da čovjeku nije pravo nešto što mu neko nešto kaže, ali kako se kaže, mi načelnici, neću reći političari, ja mogu reći da jesam i stranački opredjeljen, ali nisam baš onaj zadrti političar. Volim čuti svakog čovjeka, čak volim više čuti i kritiku, pa možda zato baš me vole što se ne naljutim na neke stvari, uvijek gledam smješkom obrazložiti
Probat ispraviti grešku ako sam šta pogriješio, ako nisam pa objasniti zašto da nisam, da je ovak bolje, nije bolje. I svakom, kako se kaže, pojedinačno i obećam, ali to šta i obećam to i većinom ispunim. Kao što smo i čuli, čovjek iz naroda. Da, tako da. Evo, druženje s ljudima, evo, kako gledaš i s našim penzionerima, pa kako se kaže, i sa malom djecom. Evo neki dan, jedan dječak više kupovat gableci za školu, odnosno imaju gableci u školi, ali neki slatkiša. I on zove načelnik i načelnik. Rekao, šta je bilo? Evo, i duplo, ono dao mi je, daj, rekao, to si ti sebe uzeo, rekao, daj, ne, načelniče, ovo je za vas, znači, i dobar se ovako omiljenim djecom i s njima popričati i tako. Prošle godine smo bili na danu općine Nova Rača i ono što smo vidjeli veliku slogu, druženje i pogotovo u vašem društvenom domu, tu su bila razna događanja. Ove godine, 26. što se planira novo? Pa gledajte, to ide sve standardno, kako se kaže, ko i svake godine normalno bit će misa, prvo misa povodom proslave dana općine, pa polaganje vinaca na spomenik poglavnih naših branitelja i naravno poslije svečana sjednica općinskog vijeća. Tom prilikom na dan općine obično se kaže šta se radilo prošle godine i budući plan u narednoj godini. I naravno poslije ono druženje, kako se kaže, i sa kolegama načelnicima, razmjenjivanje gdje ko šta može, kako se kaže, javna natječaj i iskustva, kak je ko šta imao, kako do čega, kakvih novaca doći. Jer proračuni naši izvorni nisu toliko previše veliki, zato uz svoj dio, koliko imamo svojih, još gledamo to plemenimo kroz razne fondove, da još 3-4 puta više dobijemo kroz te evropske fondove. I Ministarstvo graditeljstva i tako dalje. U općini gdje jesmo, gdje sad imamo intervju, to je bila nekadašnja kuća Ivana Viteza Trnskog. Pa da, evo, kuća Ivana Viteza Trnskog, on nam je, kako se kaže, povijesna ličnost, književnik, bio proglašen počasnim građaninom Zagreba, evo žive tu kod nas. Evo također po njemu smo dali ime našoj osnovnoj školi, našem nogometnom klubu. Također evo i u Rači isto jedna povijest se dogodila, Stjepan Radić, evo tu je i spomenik, on je tu održao svoj veliki povijesni govor, gdje dosta je bilo skup posjećen, čak neki koji su stariji bili prije nekoliko godina, čuo sam od njih da je puno ovaj park bio ljudi, sve oko centra, da je bio okupno jako veliko mnoštvo pučana iz Nove Rače. Ono što je Stjepan Radić volio stalno govoriti i bio je za malog čovjeka, seljaka, poljoprivrednika, pa evo možete reći vi tu izjavu nezaboravnu povijesnu. Pa znamo, njegova nezaboravna povijesna uzrečica, odnosno na završetku faktički govora uvijek je bila vjera u Boga i seljačka sloga. Evo, velika maša, velika gospa, možete nešto reći o tome? Pa evo, velika maša, kako se kaže, blagdan Velike Gospe, tradicionalno održava se svake godine, pogotovo sad kad je svetište, to je jako puno više posjećeno, to se skupi oko 5-6 tisuća vjernika, ovaj park je faktički pun. Mise su faktički skoro tjedan dana prije samog blagdana Velike Gospe, tako i kako se ono veli da su crkva posjećena do maksimuma ne može ni stati. Evo, zahvaljujem se našem župniku. Evo, on je tu friško došao i vidi se njegov rad, obnovila se i crkva, odnosno i našoj biskupiji.
On je, mogu reći da je bio tu, kad se radovi izvodili, više nego nadzorni inženjer. Svaki dan je on bio u toj crkvi, promatrao radove kak se odvijaju, tisko da zbilja. Bilo je nevjerojatno kad se krenulo u obnovu da bude to sve bilo unutra iskopano za pod, za nevjerojatno kojom brzinom je napravljeno, ali zahvaljujući njemu što je tisko možda izvođača, crkva je bila spremna za proslavu blagdana Velike Gospe. Evo još jednom i ovim putem da kažemo našim mještanima općine, odnosno i župljanima, evo velečasni priprema projekti i biskupija za obnovu kapelice u slovenskoj Kovačici. Pa mogu reći da u cijeloj našoj biskupiji da je to jedna od najljepših kapelica koja postoji. Evo i će u obnovu krovišta i vanjske fasade, onda kasnije će se krenuti još i unutarnju obnovu. Evo, jako lijepo, ali ono što isto ljudi ne znaju, to su templari. Templari su zapravo i napravili ovu crkvu. Da. Premda je ta crkva ponovo izgrađena tijekom svoje povijesti, da, i bila je, nažalost, u ovom potresu. Da, evo, kako se veli, Turci su izrušili, templari su izgradili, evo, nedavno što se crkva i obnavlja, nažalost bio je i ovaj potres koji je dosta oštetio crkvu, ali evo, sve se lijepo saniralo. Pred samu Veliku Gospu će biti 8. scenski prikaz Rača na Račpanu stoljeća. Evo tako, eto, pred samu Veliku Gospu bit će taj scenski prikaz. Za koji ste dobili nagradu? Da, taj scenski prikaz smo dobili nagradu Suncokret ruralnog turizma. I evo, došli smo pred samog kraja. Ono što nas isto zanima, budućnost, niste prorok, ne možete reći sa sigurnošću, ali ono što možete reći, tu su projekti. Pa da, evo, kako se kaže, odobrena sredstva jesu za ovaj drugi vrtići, odnosno i jaslice. Također projekte izrađujemo za nogostup prema u stvari gotovi građevinska dozvola, čekamo sad samo da se natječaj otvori, spremni smo i sa građevinskom dozvolom, projektima i troškovnikom da se javimo na natječaj za izgradnju nogostupa na dužine 1200 metara. A to bi trebalo biti realizirano možda ove godine, pa ove, da, najvjerojatnije kako se budemo ove godine javili, odnosno natječaj jesu na gondolanove vrtiće, imamo rok 2,5 godine da to napravimo. Nadalje planiramo neke stambene zgrade za mlade obitelji, ako bude je trebalo, ali ajde reći, ali i budućnost je, ajde starački dom, tu ćemo sad objaviti natječaj za izradu točno projektne dokumentacije, zajaviti se na natječaj gdje rješenja jesu gotova, tako da znači budućnost da naši i stari ne moraju ići nekud van općine u staračke domove, moće biti evo, tu u Novoj Vraći, uvijek će tu srest ljude s kojima se i prije sretno, znači neće se ono osjećati da je faktički odbačen u neko drugo mjesto ili negdje gdje nikog ne pozna, obično tu ljudi stari malo dođu u depresiju. Mogu reći kad su bila negdje daleko od nekog mjesta koje ne poznaju. A evo, tu će biti sa svojim kolegama, obitelj svakog sreda lakše će doći k njemu. Dobro, koji su malo dalje u gradu, oni će doći možda jedan, ali će biti sa mještanima općine Nova Rača, kako se kaže. A tu su i projekti koliko smo primijetili za mlade. Da, evo sad imamo, isto dobili smo, to je u realizaciji, projekt od Ministarstva demografije i useljeništva. Evo tu smo dobili 30.000 eura sufinanciranja od tog Ministarstva demografije i useljeništva. Tu nam je uključen folklor gdje se mladi uče svirat, znači
kad generacije stare idu polako u mirovinu, ne može, evo, tako da evo, imamo neki nastavak za dalje za naš kud, pa evo za nogomet, evo tu subvencioniranje trenera i roditelji ne plaćaju članarine, za malu djecu, za nogomet, onda rano učenje stranog jezika, odnosno engleskog jezika djeca uče i informatiku. I ne smijemo zaboraviti Vladu, koji uči tu djecu svirati. Da, Vladimira, da, našeg maestra, našeg Vladimira Giacomettija, evo on uči djecu svirati. Da prate radio Euforiju, tu će biti objavljena sva događanja, sad će se dešavati u našoj općini, pa molio bih da ta događanja dođu posjet, da se to malo uveliča, jer ako ne budemo sami sebe cijeli, ne budemo dolazili, neće ni drugi k nama doći. Evo, još jedan pozdrav s njima i živjeli. I vjera u Boga i seljaša stroga.